euharistija. Također i ova koju slavimo danas i prosutnjuje nam Kristovu žrtvu, čini ju prisutnom pred očevim i našim očima. Predati život znači dati vlastitu krv. Isus Krist je jaganjac Božji koji nas je vlastitom krvju oslobodio od vječnog ognja. On se tom krvlju znojio u svojoj muci u Getsemaniju. On ju je predao za nas kada je trpio bičevanje. Dao ju je za nas do posljednje kapi kada mu je rimski vojnik kopljem probao srce iz kojeg poteče krv i voda. On je svoj život dao za nas. Njegova ljubav prema nama nadišla je prag smrti na Kalvariji. On je u istinu ljubio svoje do kraja. Euharistija je znak da je Bog tako ljubio svijet, da je dao svoga Sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Zato nas i Sveti Petar, prvi papa, upozorava u današnjem drugom čitanju, da znate od svog ispraznog načina života, što vam ga oči namriješe, niste otkupljeni nečim raspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocenom krvlju Krista, jaganca nevina i bez mane. Ne smijemo zaboraviti tu cijenu i tu ljubav. Ne možemo zaboraviti ići na nedeljnu svetu misu. Mučenici iz Abitene radije su prihvatili smrt, nego se odrekli Euharistije, odgovorivši rimskom upravitelju: Sine Dominico, non possumus vivere, ne možemo živjeti bez nedeljne Euharistije. U Euharistiji Isus danas nudi svoje spasenje za život našeg svijeta, za otkupljenje onih koji vjeruju i onih koji još ne vjeruju. Evo jaganca Božeg koji oduzima grijehe svijeta. Euharistija danas sakramentalno uprisutnjuje dar spasenja u našem životu. Kao što je Sveti Pavao pisao Korinčanima: doista, kad god jedete ovaj kruh i pijete čašu, smrt Gospodnju navješćujete dok on ne dođe. Svaki puta i svake nedelje. Crkva je rasla zahvaljujući Euharistiji. Vjernici su se u prvoj crkvi počeli okupljati na dan uskrsnuća Gospodnjeg, to jest nedjeljom. Bijahu postojani u nauku apostolskom, u zajedništvu, lomljenju kruha i molitvama. U mnoštvu onih šlo prigrliše vjeru, bijaše jedno srce i jedna duša. Euharistija okuplja crkvu okolo Krista uskrsnuloga. Ona stvara crkvu. Ona čini da crkva raste kao Božja obitelj. Kao što je rekao Papa Benedikt XVI, zahvaljujući Euharistiji, crkva se rađa uvijek iznova. Imamo neizmjerno bogatstvo u svojim rukama. Nadohvat ruke imamo spasenje, izvor ljubavi. Imamo Isusa živoga, imamo Božje milosrđe, njegovu snagu i potporu. Otvorimo oči,
Vrijeme je da se probudimo od sna, probudimo ponovno našu vjeru. Isus Krist je ovdje u Euharistiji, ide s nama kao suputnik u Emaus. Što za nas znači Euharistija? Trebali bismo učiti se od svjetoga našeg vremena, kao što je bio vijetnamski kardinal Van Tuan, koji je preminuo u Rimu prije nekoliko godina. Kad je bio u zatvoru u svojoj zemlji, uspijevao je kriomice služiti misu u skučenoj celi s komadićem kruha i nekolika kapi vina koje je držao na dlanu, a dobivao ih je kao lijek. Od tog kruha života, iz tih kapi euharistijske krvi Kristove, primao je snagu za podnošenje 13-godišnjeg sužanstva. I vaš hrvatski narod može se dičiti velikim svjedokom vjere, blaženim Alojzijem Stepincem, kojemu je posebno u danima njegovog 5-godišnjeg tamnovanja u Zaboru u Lepoglavi Euharistija bila svakodnevni izvor snage. I kasnije, kada je boravio u kućnom pritvoru u Krašicu, Euharistija mu je davala snage za podnošenje teškog tereta nepravedne osude koji su na njega svalili neprijatelja crkve u jednom teškom vremenu povijesti hrvatskog naroda. I mi danas okupljeni ovdje oko najvećeg blaga Hrvatskog kraljevstva, kako su ga nazivali vaši preći, oko živoga Boga, koji nam se daje u Euharistiji kao hrana za vječni život. Sjećamo se svih onih koji su se žrtvom svoga života na poseban način sjedinili s Kristovom žrtvom, te molime za njih, ali isto tako i za sve nas danas, kako njihova žrtva ne bi ostala besplodna. Da bi ona donijela ploda, moramo ponovno u središte naših života staviti živoga Boga, Isusa Krista. Da bi vaš hrvatski narod i u svojoj budućnosti opstao i preživio, morate u središte svog života staviti Boga. Da bi naša kršćanska Europa, kršćanska Europa opstala, mora ponovno u svoje središte staviti Krista. Kad Krist bude opet centrom europskog života, slova Stepinaca, gorjet će Europa svetim plamenom koji se rađa iz kontakta s Bogom, ali onda će se automatski vatra koja bukti unutrini duše prenijeti i na vanjske okolnosti. I bit će upostavljen red u međunarodnom, narodnom, gospodarskom i društvenom životu, oko čega se već desetljećima uzalud trude svi državnici i stručnjaci u tim pitanjima. Europska kultura može ozdraviti samo pod uvjetom da joj se vrati duša, da joj se vrati Isus Krist, Bog. Zato i mi danas ovdje okupljeni pred Ludbreškim
euharistijskim čudom, molimo zajedno s blaženim Alojzijem Stepincem. Ostani s nama, Gospodine. Tvoja sveta prisutnost uvjet je života nama pojedincima i našemu narodu i Europi i svijetu. Uvjet života i napretka i materijalnoga i duhovnoga i zemaljskog i vječnog. Kao dvojica hodočasnika u Emaus i mi molimo, ostani s nama, Gospodine, ostani s nama. Amen.